Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Što reći poslije ovakvog tjedna? Jer nakon mjeseci pada, straha i pitanja gdje je zapravo dno, kripto tržište se doista probudilo. Bitcoin je u ponedjeljak plovio oko 63K da bi u petak dotaknuo $80.000. Dakle, dodao je gotovo $17.000 u svega nekoliko dana. Naravno, i altovi su pratili ovu izvedbu BTC-a, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Je li ovo početak novog bull marketa ili će ostati samo najveći short squeeze ikada? Bitcoin nakon 9 mjeseci iznad ključnog 200-dnevnog pomičnog prosjeka, ali prava potvrda kraja bear marketa možda je tek na $82.000. Strategy nedavno s 13 milijardi dolara minusa, a sada ponovno u plusu. Situacija dijametralno suprotna nakon eksplozivnog rasta BTC-a. Ether probio $2.400, XRP eksplodirao, Sol iznad $90. Institucionalni novac slijeva se u kripto ETF-ove. Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. I naravno, ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Zapravo, ako se pogleda stanje na tržištu digitalne imovine zadnjih dana tjedna, jasno je koliko je ovaj skok bio snažan i širok, jer sedmodnevni dvoznamenkasti postotni dobici zabilježeni su kod velike većine kriptovaluta. Ali sada se naravno postavlja ono bitno pitanje. Je li rast koji je bio pogonjen rekordnim short squeeze-om sada, nakon što su kratke pozicije isprane, gotov, ili smo upravo svjedočili početku novog bull marketa? Naime, kao što je poznato, Američko ministarstvo financija objavilo je da udvostručuje opseg otkupa dugoročnih državnih obveznica s dosadašnje 2 na 4 milijarde dolara po operaciji. Nakon objave, prinos na 30-godišnje američke obveznice pao je s najviših razina u posljednjih 19 godina. I upravo je pad prinosa dao novi poticaj rizičnoj imovini. Važno je naglasiti da se ovdje ne radi o klasičnom kvantitativnom popuštanju u kojem Fed stvara novi novac za kupnju imovine. Radi se o programu otkupa postojećih državnih obveznica, čiji je cilj poboljšati funkcioniranje i likvidnost tržišta dugoročnog duga. Kada su dugoročni prinosi visoki, investitori mogu ostvarivati solidan povrat uz relativno mali rizik. Bitcoin kao neprinosni asset tada ima puno veću konkurenciju. Međutim, kada prinosi počnu padati, kapital postaje spremniji ponovno tražiti veći rast i preuzimati veći rizik. I upravo se to dogodilo. BTC je naglo skočio, pri čemu je tijekom četvrtka i petka likvidirano približno 4 milijarde dolara medvjeđih, odnosno short pozicija. Drugim riječima, rast je sam sebe počeo hraniti. Bitcoin raste, shorteri moraju zatvarati svoje pozicije, zatvaranjem shortova dodatno kupuju BTC, cijena još više raste i onda se pokreće lančana reakcija. Ali upravo tu dolazimo do velikog upozorenja. Dio analitičara smatra da je velik dio ovog rasta pokrenut upravo likvidacijama, a ne stvarnom i održivom kupnjom. Pitanje je zato što će se dogoditi kada short squeeze završi. Ono što jest vidljivo je da je Bitcoin, nakon što je stigao do gotovo $80.000, za vikend doživio relativno naglu rasprodaju. Zapravo, to ne bi trebalo čuditi nakon ovako snažnog poteza prema gore. Dio investitora će uvijek odlučiti inkasirati profit nakon značajnijeg skoka. No opet, BTC se i dalje drži iznad 77K s tjednim plusom većim od 20%. Vidjet ćemo što će donijeti ponedjeljak i otvaranje tržišta kapitala, jer bit će prilično indikativno s kakvim će rezultatima, prije svega Bitcoinovi spot ETF-ovi, krenuti u novi tjedan. Ovaj koji je iza nas bio je odličan s priljevima svih 5 dana u ukupnom iznosu od ogromnih 2 milijarde dolara. U tom kontekstu treba spomenuti razmišljanje Jeffa Kendricka iz Standard Charterda, koji smatra da je short squeeze bio samo prvi korak. Sljedeći korak trebali bi napraviti pravi kupci. Prema njegovim riječima, ETF priljevi tek počinju ponovno rasti, a on u budućnosti očekuje i dane s milijardu dolara neto priljeva. Zbog toga sada kaže da bi njegova prognoza od $100.000 za Bitcoin do kraja godine čak mogla biti preniska. Naravno, nije isključeno da vodeći kripto prije novog rasta napravi korekciju prema području od 69 do 70.000 dolara, no bez obzira na kratkoročne oscilacije, iza nas je tjedan koji je potpuno promijenio raspoloženje na tržištu s očekivanjima da je cjenovno dno Bitcoina iza nas.
jer BTC je sada po prvi puta u oko 9 mjeseci iznad svog 200-dnevnog pomičnog prosjeka, tehničkog indikatora koji se često koristi za procjenu dugoročnog trenda. Podaci CryptoQuanta pak pokazuju da je potražnja za Bitcoinom ponovno postala pozitivna i na spot tržištu i na perpetual futures tržištu, i to prvi puta od rekordnih razina iz 10. mjeseca prošle godine, a čelnik te analitičke platforme Kyung Ju kaže kako on vjeruje da je bear market gotov, čak i ako bi došlo do neke korekcije. Ali postoji jedna ključna razina koju Bitcoin još mora osvojiti, a o tome više o nastavku nakon reklamnog segmenta. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i self-custodial wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. Dakle, prema analizi Galaxy Researcha, pravi tehnički signal od završetka medvjeđeg tržišta mogao bi doći tek kako Bitcoin uspije ponovno osvojiti 50-tjedni pomični prosjek koji se trenutno nalazi oko $82.000. Povijesno gledano, u 11 od 13 slučajeva kada je Bitcoin tijekom završenog bear marketa ponovno osvojio tu razinu, tržišno dno bilo je već pronađeno. Dakle, situacija je trenutno vrlo zanimljiva. Bitcoin je od dna na oko $58.500 iz 6. mjeseca već skočio više od 30%, ali za konačnu tehničku potvrdu potencijalnog završetka bear marketa još uvijek bi trebao probiti i zadržati se iznad tog područja od oko $82.000, barem prema Galaxy Researchu. Zapravo, kada se sve uzme u obzir, ovako doista izgledaju dna, odnosno začeci novog bull marketa. Počinju short squeezom i divovskom zelenom svijećom. Bitcoin počinje probijati iznad tehničkih razina i odjednom svi s nalozima koji čekaju da BTC padne na recimo $40.000 sada preispituju svoje strategije. A kad smo kod strategija, moramo se dotaknuti i strategija Michaela Saylora. Najveća Bitcoin trezorska kompanija s ovim se skokom vodećeg kripta iz gubitaša prometnula u dobitnika. Naime, Strategy je tijekom pada Bitcoina prema onih $58.000 bilježio približno $13 milijardi nerealiziranog gubitka na svojim BTC rezervama. Sada, s cijenom vodećeg kripta na oko $77.000, kompanija se ponovno našla u plusu s oko $1,4 milijarde nerealizirane dobiti. Strategy trenutno posjeduje više od 840 BTC-ova, a prosječna kupovna cijena iznosi oko $75.385. Drugim riječima, samo nekoliko tjedana nakon ozbiljnih strahova oko njihove strategije i financiranja, nagli Bitcoinov rast potpuno je promijenio situaciju. A Strategy je pak u međuvremenu stabilizirao bilancu i pritom prodao samo oko 0,8% svojih Bitcoin udjela kako bi ojačao rezerve i podržao otkup povlaštenih dionica STRC-a ili Treća.
Strategijeve dolarske rezerve sada pokrivaju 2,8 godina dividendi, te se očekuje da bi se tvrtka mogla vratiti kupnji bitcoina kako se STRC vraća prema svojoj nominalnoj vrijednosti od $100. Treba istaknuti kako su redovne dionice, dakle MSTR, u petak skočile na $120, što je najviša razina u 2 mjeseca, a STRC se popeo iznad $96 prvi puta od lipnja. A relativno pozitivne vijesti stižu i s regulatorne strane. Šanse za izglasavanje Clarity zakona ponovno rastu, doduše blago, ali rastu, a ključno proceduralno glasovanje zakazano je za 15. rujna. Ali ono što je možda još zanimljivije je poruka predsjednika CFTC-a. On tvrdi da će kripto tržište dobiti jasnu tržišnu strukturu bez obzira na to hoće li Clarity Act proći ili ne. Ako Kongres ne uspije postići dogovor, CFTC je spreman iskoristiti svoje postojeće ovlasti i početi razvijati regulatorni okvir za kripto tržište. Slični signali stižu iz drugog ključnog regulatora, SEC-a, koji je svoje predloge već iznio ranije ovaj tjedan, a koji su također bili jedan od katalizatora rasta tržišta. O tome možete više vidjeti u prethodnom dnevnom pregledu. I za kraj altovi, jer Bitcoin definitivno nije bio jedini pobjednik tjedna. Dapače, izvedba dobrog dijela altcoina nadmašila je onu kriptokralja. Ether je ponovno probio $2400 prvi puta nakon više od 3 mjeseca, a u 7 je dana skočio gotovo 30%. Treba spomenuti i njegove ETF-ove koji bilježe odlične rezultate, a cirka $220 milijuna priljeva od četvrtka njihov je najveći dnevni plus tijekom 203 trgovačke sesije u trajanju od 296 kalendarskih dana. Fondovi su posljednji puta zabilježili veći priljev 28.10.2025. kada su privukli oko $246 milijuna. Ali ako gledamo najveće altove, dobitnik tjedna je definitivno XRP s gotovo 50% rasta. XRP je skočio na $1,50 na valu općeg rasta tržišta, ali i nekih sasvim vlastitih vijesti. Primjerice, Dibbs Wall Streeta, Goldman Sachs, ponovno je postao najveći vlasnik XRP ETF-ova nakon što je prošli kvartal potpuno izašao iz svojih pozicija. Prema podnesenoj prijavi SEC-u, Goldman Sachs ima ukupnu poziciju od $86,5 milijuna u Bitwise, Franklin Templeton, Grayscale, Canary i 21 Shares XRP ETF-ovima. Također, ova vijest dolazi nakon mjeseci tihe akumulacije od strane velikih vlasnika ili kitova. A Sol je u tjednom plusu oko 25% s cijenom od $94. Sol se tako vratio iznad $90 prvi puta u više od 3 mjeseca. Hyperliquid je rastao 40% na $80, a top 10 ljestvicu zatvara Doge s tjednim plusom većim od 30% i cijenom od 9 centi. Najveći su pak tjedni dobitnici u top 100, Ethena s rastom koji je premašio 110%, potom Pump Fund koji je skočio 90%, a slijede Zcash, Pepe i ranije spomenuti XRP. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!